Marko, iskrene čestitke na večerašnjoj pobjedi, na večerašnjoj predstavi. Mislim da ste i vi uživali, evo, jedan krasan spektakl, dostojan dva protivnika. Dobro su se držali rukometaši Nexe-a, vrlo zanimljivo i neizvjesno prvo poluvrijeme. Evo, na kraju drugom poluvremenu ste ipak odnijeli pobjedu. Da, trebam prvo čestitati Nexe-u na vrlo dobroj utakmici. Bilo je baš lijepo opet igrati pred punu dvoranu ovdje, super publika, super ovo, vzdušje i da, utakmica mislim da je bila napeta. Mi smo na kraju, možda isto zbog malo duže klupe, pobjedili i ja, idemo napred kako smo se dogovorili prije ove EHF-a da ćemo prvo pobjediti svaku utakmicu i doći do Final Foura. Obje ekipe su već ranije osigurale prolazak, ovo je bila nekakva utakmica prestiža, stigli ste u Našice u punom sastavu. Pa naravno, ja, nema više u rukometu lakih utakmica i treba svaku utakmicu ići na puno, imamo puno utakmica još do kraja i ja, svaki igrač da se malo odmori, dobro mu paše, dođe mu dobro i danas su neki malo počivali, a opet skoro svi igrali. Igrali ste, odnosno igrate u posljednjih nekoliko utakmica u strašnoj formi. Pa da, dobro, stvarno, sad februar smo stvarno dobro odigrali. Danas je skoro, mogu reći, bila to najteža utakmica gledano skroz rezultat i ali dobro, pobjedili smo opet i idemo naprijed. Čestitke, sretno doma. Hvala lijepa.